Idemo dalje sa najnovijim vijestima. Što se točno dogodilo na kripto sceni prije točno 3 minute? Odmah sam se bacio na snimanje. Saznajte u nastavku. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, ako pratite kriptovalute i kripto teme da postanete subscriber, pravo je vrijeme, želim vam dobrodošlicu na ovaj kanal. Vi koji ste stari, vi koji ste od prije, sve znate, podržite razvoj ovog kanala sa jednim jedinim lajkom tu dolje. Što se dogodilo prije 3 minute? Reći ću vam, ali moram vas prije toga podsjetiti. U petak, ovaj petak, danas je srijeda 22. U petak od podne radim kripto teme live stream koji će trajati 12 sati. Bićemo 12 sati live u petak od podne do ponoć. Naoružajte se sa pitanjima, pročistite si rasporede, uzmite slobodno godišnji, bolovanje, javite na posao da ne dolazite, bit će jedan ludi dan. Ludi dan će biti ovaj petak, tako da svi ste dobro došli. Što se dogodilo? Jučer je bilo jako puno drame na kripto sceni, CZ, Chongpeng, Zhao, Chunga Lunga, svi su pričali samo o tome. Svi su se pitali da li je sad to, da li smo ispucali sve velike vijesti i sad koji će biti okidači da napokon se kripto krene pumpati, da krene kapital unutra i tako dalje. Mi smo imali situacije u posljednjih mjesec dana, pogotovo bilo je jako puno printanja USDT-a, imali smo situacije milijarde dolara USDT-a da su printane, imali smo situaciju nakon toga da bi Bitcoin skakao, da bi Bitcoin divljao, da bi Bitcoin išao gore, ne znači da će uvijek biti tako i zato ja uvijek kažem ništa ni na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, vi za sebe donosite vaše vlastite odluke. Međutim, što se dogodilo sada već prije 5 minuta, jer sam ispucao nešto na uvod, milijarda dolara je upravo isprintana, USDT-a. Povijest nas je naučila da ovaj USDT će vjerojatno negdje otići, gdje će otići, u što će se sliti ovaj USDT i kada će se početi slivati, tek vrijeme treba pokazati. Imali smo i prije 10 dana velika printanja, nekoliko milijardi, još nismo imali eksploziju, još to nije ušlo u neku kriptovalutu, u Bitcoinu, Ethereumu, bilo gdje. Tako da imali smo prije 15 dana neka velika printanja. Znači sve je više milijardi dolara koji se spremaju. Imamo identičan obrazac, to smo već ispratili. Sve se ovo događalo i prije prošloga bull runa. Kad usporedite koliko je USDT-a printano, imate točno na chartu eksploziju, znači USDT-a koji se printa, eksploziju i nakon toga sve se to slilo u kriptovalute. Ko ne vjeruje, neka provjeri, zato volimo kriptovalute, zato volimo blockchain, jer se ovdje ništa ne može sakriti. Tako da provjerite takve stvari. Ljudi, večeras u 8 sati vidimo se u live streamu samo za članove i do tada vas srdačno pozdravljam.